1. ove godine, dakle 2022. godine, HINA je objavila vijest koju je slavodobitno pustila vlada, a to je da na proljeće 2022. godine kreću prva rušenja kuća stradalih u potresu u Krapinsko-zagorskoj županiji. Točno 2 godine nakon potresa. Ako to nije razlog za ostavku glavnog koordinatora obnove, ja ne znam šta bi drugo trebalo biti. Isto tako, tek sada su dobivene dozvole uz sve napore koje su poduzela i lokalna vlast i svi drugi akteri. Tek sada su dobivene dozvole za rušenje one kuće na uglu Đorđićeve koje ugrožava prolaznike već isto tako gotovo 2 godine. Dakle, ne samo da obnova nije krenula, nego ministar Horvat nije mogao organizirati niti uklanjanje građevina koje svakodnevno prijeti sigurnosti naših građana. Dakle, to je apsolutni poraz bilo kakvog procesa obnove. I kao što je kolega Grbin rekao, čini nam se da je početak obnove onaj trenutak kada dosadašnji glavni koordinator, odnosno ministar Horvat, ode. Želim sa ovog mjesta poručiti da ovo pitanje zajedničkog interesa apsolutno svih političkih opcija u Hrvatskoj i apsolutno svih građana Republike Hrvatske. I da u tom smislu bi premijer ovaj puta trebao zauzeti drugačiji stav od onog kakvog inače ima kada oporba traži opoziv ministra. Jer ovo nije vježbanje mišića. Ovo je pitanje da li će naši građani, naši sugrađani, treću, odnosno na Baniji drugu zimu za redu spavati u kontejnerima ponovno. Da li će i sljedeći Božić dočekati u kontejnerima ponovno? Ovo je pitanje da li će ova država zaista obnoviti manje kuća nego što je to do sad napravila jedna zaklada, konkretno Solidarna. Dakle, nije vrijeme, kao što je kolegica Taritaš rekla, za tvrdoglavost. Vrijeme je za to da priznamo da ovo do sada nije išlo dobro, da treba zamijeniti određene ljude i da treba pokrenuti proces obnove napokon. Hvala.